Bolje sutra, emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u emisiji Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Evo, današnji je dan, lijep jesenji dan i mislim da je tema izuzetno bitna za sve nas, a to je ono što nam se svakodnevno u prometu dešava, tako da sam odabrala da govorimo u emisiji o aktivnostima iz područja nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. Naime, naša udruga već 3 godine za redom dobila na natječaju različite projekte iz različitih područja, a ovaj puta želimo razgovarati o jednom zanimljivom projektu. Moja gošća je danas Renata Glavica, voditeljica tog projekta. Ona će sama reći kako se taj projekt zove. Renata, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan vama i slušateljima. Evo, nisam namjerno htjela reći naziv projekta kojeg vodite od ove školske godine, pa evo lijepo molim, recite mi kako se taj projekt zove. Projekt se zove Da bi mali znali, a veliki pazili. Evo, ja mislim da bolju osobu nismo mogli za voditeljicu odabrati nego učiteljicu koja radi s tim malima i velikima naravno, ali prvenstveno tim malima. Dakle, to je program, odnosno projekt koji je odobren iz područja nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. Puno puta vidimo u medijima, oglašavaju, odnosno poučavaju i informiraju građane o problematici stradavanja u prometu, a mislim da u našoj udruzi se srećemo svakodnevno s takvim problemima ljudi i koji nam dolaze kao članovi nakon stradavanja u prometu. Evo, da bismo mi to spriječili, nastojimo poučavati prije svega ove malene, kao što projekt sam kaže, da bi mali znali. Od kad će se taj projekt provoditi? Projekt se provodi od 8.5. ove godine 2018. Predviđeno trajanje do 30. svibnja 2019. godine. Evo, vi radite u osnovnoj školi Koprivnički Ivanec i mi iz udruge često dolazimo k vama. Mi primjećujemo da vi učitelji nikada djecu ne puštate da idu iz zgrade škole sama do autobusa ako nije prisutna neka odrasla osoba. Evo, vi kao učiteljica, vaša procjena i vaše mišljenje, da li djeca u toj žurbi mogu paziti na sve i primijetiti sve opasnosti koje njima onako se postave pred njih kad oni onak izjure iz zgrade i prema autobusu, mogu li oni vidjeti to sve što je vani na cesti i u prometu? Dobro ste zapravo rekli, djeca kao djeca, njihova je primarna uloga biti djeca i podrazumijeva se da im je prva aktivnost i primarna aktivnost trčanje i jurenje za igrom, za loptom i često puta zaborave zapravo okružje u kojem se nađu, a to zna biti okružje koje je, po njih može biti opasno. I iako mi educiramo i uz pomoć policijske uprave i uz pomoć HAK-a i uz pomoć programa koji postoje u samom godišnjem planu i programu u određenom predmetu, njihovo opasnostima, o važnosti da budu oprezni u prometu, nikad nije loše izgorega zapravo ih dodatno educirati. I meni je drago što ste se vi kao udruga iz civilnog sektora dakle uključili u ovako nešto, u ovu dodatnu edukaciju kako bismo ukazali djeci na opasnosti koje vrebaju u prometu i s kojima se oni mogu susresti. Vjerujem da će biti nakon edukacije barem djeca evo iz ovih partnerskih organizacija nešto opreznija, da će imati viši stupanj senzibilizacije, odnosno edukacije o toj
potrebi, jer djeca koliko god ih mi educiramo, oni vrlo često nepromišljeno reagiraju i kao što ste rekli, kod nas u školi je odlukom o kućnom redu škole regulirano da napose u matičnoj školi djeca ne smiju sama bez našeg nadzora izlaziti van, iako kod škole imamo i obilježen pješački prijelaz i nije tako jako prometno, mogli bismo reći, ali i u ne jako prometnim sredinama može se dogoditi ono što ne želimo, ni mi, ni itko drugi. Često puta vidim kad djeca krenu iz zgrade, važno je biti prvi u autobus. Sad, zašto je djeci važno biti prvi? To ja mislim da nije nitko još otkrio, ali je važno biti prvi u autobusu. I u toj želji da se bude prvi, jednostavno nekad preskaču i preko stepenice i guraju se i naguravaju i ne vide kada iz autobusa krene, vozi zapravo neko vozilo i često puta bi moglo se dogoditi da nastradaju, jer autobus mora stati na cesti, ne može biti ograđeni, da nema drugih sudionika i milion stvari mi se može dogoditi, tako da ja kao gošća vaše škole ili bilo koje škole druge nekako doživljavam taj odlazak kući u autobuse kao najstresniji trenutak koji se događa u školi. Možda nisam navikla na svaki dan kao vi, ali meni je zaista to stresno stanje dok ja vidim kako oni brzo i trče i kreću se i uvijek razmišljam samo da se nikome ništa ne dogodi. Evo, važno je reći i tko nam je odobrio taj projekt. Projekt je odobrilo Ministarstvo unutarnjih poslova u sklopu svojeg programa za nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa od Republike Hrvatske 2011. do 2020. u području pješaci pod području korištenja obilježenih pješačkih prijelaza. Evo, djeca ovog osnovnoškolskog uzrasta su isključivo pješaci, osobe s invaliditetom su, ima vozača vrlo malo, ali prvenstveno djeca osnovnoškolskog uzrasta koji su sudionici u ovome prometu koriste pješačke prijelaze, koriste pješačke staze. Znači, bilo nam je u cilju prvo naučiti njih i poučiti kako se na siguran način kreće. Iako škole, znači obrazovne ustanove imaju određene programe, ali evo Ministarstvo unutarnjih poslova već unazad nekoliko godina daje i sredstva udrugama osoba s invaliditetom i ne samo nama nego i nekim drugim institucijama, nevladinim organizacijama. Evo, znam da jedna udruga profesora sa prometnog fakulteta je dobila taj projekt. Dakle, širok je spektar tih aktivnosti koje se provode sve sa ciljem da što manje pješaka strada. Evo, uskoro će jesen je vrijeme, zimsko vrijeme, kada je noć i kada će biti svima nama izuzetno opasno se kretati, pa makar i po cestama. Meni sad osobno kao osobi s invaliditetom je dobro što one zebre blješte, pa nekako vozači više primijete taj prijelaz nego kad su bile same te zebre obilježene bijele. Ministarstvo unutarnjih poslova, moram reći, izuzetno je fleksibilno i udruga osoba s invaliditetom baš vole raditi s njima, tako da vjerujem da će nam još i u nekim narednim godinama financirati ovakve naše ideje. Uvijek za provedbu projekta trebamo novac. Bez novaca, nažalost, ništa. Koliko nam je odobreno? Odobreno je 100.000 kuna. Sad, kad bi neko pitao šta ćete vi s tim 100.000 kuna, kada mi provedemo sve aktivnosti, na kraju dođemo do zaključka da nam još nije niti dosta, da nam to sufinanciraju taj projekt, ne daju puni iznos, ovo je samo 70%.
sredstava koja smo mi predvidjeli za taj projekt, ali evo nastojat ćemo izvući najbolje što možemo, najviše edukativnih sadržaja i naravno vidljivosti, kako mi to volimo reći, da se taj projekt vidi i naše aktivnosti. Evo, netko je morao taj projekt prijaviti. Tko je nositelj ovog projekta? Nositelj projekta je Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice, ali kao što ste rekli, uvijek je bolje raditi u timu, bolje raditi u nekim partnerstvima, pa i u ovom projektu imamo partnere. To su Dječji vrtić Vrapčić Drnje i njegove podružnice, Osnovna škola Sokolovac, Udruga Roma Korak po korak Koprivničko-križevačke županije. I ja moram iskoristiti priliku da vam zahvalim što ste mi udjelili povjerenje da vodim jedan ovakav projekt. Ovo je za mene novi izazov, jer ipak ovo nije moje primarno ministarstvo, ali jako se veselim aktivnostima, jako se veselim suradnicima s kojima ću raditi, a najviše onim direktnim korisnicima o kojima ćemo nešto kasnije, vjerujem, više govoriti. Da, zašto smo odabrali učiteljice u ovaj projekt? Zapravo htjeli smo malo iskušati da vidimo kako ćete se snaći u drugom području, jer izvan institucionalni odgoj i obrazovanje, odnosno vaše formalno obrazovanje je već toliko poznato da već to tak s lakoćom radite, da jednostavno bilo je sad dobro malo napraviti iskorak, vidjeti izazov kako ćete se snaći u tome, ali mislim da neće biti problema jer ste već bili izvoditeljica i prošle godine u Zelenoj zebri i vidjeli smo da vam je u vrtiću išlo odlično, da ste se dobro zabavljali i da je zapravo ništa nije strašno raditi sa djecom predškolskog uzrasta, osim što možda njihova koncentracija traje malo kraće nego djece u vašoj školi, u osnovnoškolskim ustanovama. Evo, mislim da druge razlike nema. Pa nema. Imaju, svaki uzrast djece ima svoju čar. Ne bih mogla svakodnevno raditi s vrtićarcima, evo to i javno priznajem, ali tako ponekad i gledati ih u nekim aktivnostima, pratiti kako oni razmišljaju, što sve znaju, a znaju jako puno današnje generacije, puno toga, to je baš, kako bih rekla, i dječjim rječnikom fora. Meni je to fora, a kad ste učitelj u školi, to znate i sami, mi vrlo često se moramo spuštati na razinu djece, samim time njegujemo dijete u sebi i taj krug nikad ne prestaje, što zapravo i u svakodnevnom životu nije tako loše ponekad, jer zbog nekih životnih okolnosti koje nam možda i nisu tako lijepe, dobro je ponekad izvući to dijete koje njegujete u sebi svakodnevno. Je, i meni je izuzetno lijepo doći u dječji vrtić i možda tu još i najbolje nekako doživljavam ono djetinjstvo i sve. I evo jedna zgoda, baš je rekao policajac koji je prošle godine provodio jednu aktivnost kad ga je ravnateljica vrtića pitala da li bi htio da se mijenjaju za posao jedan dan. Rekao je niti slučajno ne bi htio, jer ipak ne znam zbog čega. Rekao je da mu je ljepše biti policajac, a dobro, svi imamo neke svoje prioritete, sklonosti, ali evo ponekad je zaista lijepo i ugodno u dječjem vrtiću. Vjerujem da će tako, jer imamo i u ovome projektu 2 aktivnosti u vrtiću i bit će to jako zabavno, jako veselo, a naravno sa Udrugom Roma ima specifičnih situacija i vrlo zabavnih. Evo, sad smo malo o projektu se upoznale, sad ćemo malo poslušati jedan glazbeni broj, a onda ćemo o nekim detaljima ovoga projekta koji je u svakom slučaju jako zanimljiv. Drugi dio emisije Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Moja gošća je Renata Glavice, voditeljica projekta Da bi mali znali, a veliki pazili. Evo Renata, rekli smo o projektu onako općenito, što to je, tko su nam partneri, zašto su nam baš ti partneri i sad me zanima koji je glavni cilj projekta.
Glavni cilj našeg projekta je stjecanje znanja o pravilnom ponašanju direktnih korisnika prilikom korištenja obilježenih pješačkih prijelaza, podizanja svijesti javnosti o potrebi zaštite pješaka kod prelaza pješačkih prijelaza, zebri i povećanje prometne kulture kod pješaka. Evo, mislim da smo se dotaknuli sve problematike koja nas muči. Muči nas osobe s invaliditetom, djecu osnovnoškolskog uzrasta, one koji ne voze, uglavnom svakog pješaka konačno, i onaj koji je nekad vozač u nekom trenutku može biti pješak. Dakle, nitko nije iz ovoga isključen i zapravo kad krenemo u promet kao pješaci, onda tek vidimo koje opasnosti nam vrebaju. U gradu Koprivnici postoje biciklističke i pješačke staze, paralelno idu jedna uz drugu. Međutim, još uvijek pješaci i biciklisti nemaju kulturu vožnje, kretanja po tom dijelu prometnice, ne kažem svi, ali nerijetko se dogodi da ne znamo po kojoj traci trebamo ići. Pa se tako pomiješaju pješaci sa biciklistima. Spomenut ću vrlo tešku situaciju kada su pješaci slijepe osobe, kada imaju za kretanje svoj bijeli štap koji moraju onako, nama koji vidimo to izgleda da oni mašu lijevo desno sa štapom, međutim oni na taj način traže prepreke iza sebe. Nerijetko se dogodi da taj štap zapne u kotač bicikliste, dogodi se da se štap prelomi, da biciklista viče na tog pješaka kud gledaš, zašto ne gledaš, a zapravo ne zna da je taj štap pomagalo za kretanje. To znači da koliko god mi pričali, još uvijek nemamo svi dovoljno informacija na koji način i kakvih sve nas pješaka postoji. Drugo, osobe su koje ne čuju, koje jednostavno ne čuju da netko sa zvonac na biciklu mu zvoni da se pomakne, ponovo postoji opasnost da nastradaju. Dakle, evo možda jedna od budućih ideja za projekt će biti upravo takvi pješaci koji imaju različita senzorička oštećenja, kako se to zove, da poučimo građane na koji način ih mogu uočiti i primijetiti, odnosno se čuvati da im se nešto ne dogodi. Ja često kažem da sam puno sigurnija u prometu kao vozačica nego kao pješakinja, jer jednostavno imam osjećaj da sam jako spora za te jureće automobile i jednostavno nemaju strpljenja sačekati da ja pređem zebru. Jednako tako i stare osobe koje imaju pomagala za kretanje i zapravo svi se nađemo u vrlo teškoj situaciji. Imamo tu i nekih specifičnih ciljeva, jel tako? Imamo, kako ni u jednom području senzibilizacije za bilo što i prema bilo kome i bilo čemu nikad dosta, tako ćemo i ovdje se baviti senzibiliziranjem javnosti o problemima stradavanja pješaka u prometu. Evo, vi ste općenito sad u uvodnom ovom dijelu rekli, to možemo skratiti baš ovako kao što sam rekla, i podizanje razine sigurnosti za pješake u prometu u lokalnoj zajednici. Da, uvijek ukazujemo na sve te opasnosti i našima donositeljima odluka i ovakvim emisijama pridonosimo informiranju javnosti i, kao što često kažemo, ponavljati jer jednostavno valjda će tako ući u uho i podsvijest i svijest svih nas da trebamo paziti jedne na druge. Imamo korisnike, onako smo ih malo okolo naokolo spominjali, tko su nam korisnici u tom projektu? Imamo direktne korisnike, odrasle osobe s invaliditetom, djecu predškolskog uzrasta, učenike osnovnoškolskog uzrasta u dobi od 7 do 15 godina i pripadnike romske nacionalne manjine, i indirektne korisnike, a to su roditelji direktnih korisnika, donositelji odluka u Koprivničko-križevačkoj županiji, vijećnici skupštine, novinari, zaposlenici javnih ustanova koje skrbe
direktno ili indirektno za direktne korisnike i opća populacija građana Koprivničko-križevačke županije otprilike 5000 građana. Evo, spomenuli ste roditelje. Vi kao učiteljica morate imati direktan kontakt sa roditeljima. Onako, vaša osobna procjena koliko roditelj može utjecati na kulturu ponašanja u prometu svog djeteta? Svaki odgoj, pa tako i odgoj vezan uz prometnu kulturu, kreće samo jedino iz obiteljskog doma. I tu mislim da se nema više što reći. Jednako kao što i odgoj o ponašanju prema dakle osobama, jednim međuljudskom ponašanju, tako i ovaj odgoj o prometnoj kulturi. To bi trebala biti jedna od primarnih uloga svakog roditelja, jer roditelju je njegovo dijete uvijek na prvom mjestu i sigurnost njegovoga djeteta je na prvom mjestu. I osobno mislim, iako osobno nisam roditelj, ali mislim da već ako kao roditelji imaju neke zahtjeve prema nama koji skrbimo o njihovoj djeci, tada bi se i oni trebaju svakako uključiti što direktnije i što više u taj nekakav segment da im djeca budu sigurna. Ovdje pričamo o jako velikom postotku o sigurnosti djece. Točno, veliki postotak roditelja zaista dobro skrbi u prometu o svojoj djeci i kad ih prevozi u automobilima, ali dogodi se i ovakva situacija kao što smo čuli u jednom dječjem vrtiću na upit djeci da li se oni voze u sjedalici. Jedan dječak je rekao ne, ja se vozim pored sjedalice, a u sjedalici se vozi hrana za Benija. Kako mi nismo znali tko je Beni, pitali smo ga tko je to Beni. Tada nam je dijete odgovorilo, Beni je moj pas. Dakle, kada roditelji idu u trgovinu kupovati hranu za tog psa, onda hranu smjeste u sjedalicu za prijevoz djece, a evo ovaj dječak se vozio pored sjedalice. Dakle, ovo je zamisliti se u slučaju da se dogodi prometna nesreća, što bi se dogodilo sa tom hranom za psa, a što bi se dogodilo sa djetetom i kakve bi to posljedice mogle biti za dijete. Eto, za razmišljati je drugi puta da li je taj put od trgovine do kuće, iako nije dalek, sigurniji ako se dijete sveže ili ako se prevozi pored sjedalice. I evo, koje će se aktivnosti provoditi, nešto smo već odradili, nešto ćemo još. Da, evo dolazimo do jednog dijela koji je meni izuzetno drag, jer kad se radi s djecom, onda ih treba, to se uvijek naglašava, jako dobro motivirati. A u udruzi Bolje sutra imate uvijek pregršt kreativnih i inovativnih ideja koje motiviraju i nas odrasle i potiču nama znatiželju, a kamoli tek kad pričamo o djeci, pa će se tako tu naći zebrasta priča, radionica Prekratko traje zeleno, Tvoja me ruka vodi, parlaonica, Jako duga ulica, Najkraći put nije i najsigurniji put, Prometni bonton. Dakako imamo pripremu, prvo je predstavljanje projekta, to smo već odradili javnosti. Isto tako će biti predstavljanje rezultata projekta, evaluacija odnosno vrednovanje na završnoj tiskovnoj konferenciji i izvještavanje donatora. I ono što je posve novo i jako zanimljivo i tome se još više radujem nego svim ostalim aktivnostima, to je edukativni glazbeni spot. Jako me zanima kako će naši direktni korisnici odraditi ovaj dio priče, ali mislim da će biti i edukativno, ali prije svega jako zabavno.
Istina, evo reći ću samo da smo odradili ovu aktivnost Prekratko traje zeleno za članove udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra i za članove udruge Roma Korak po korak. Naime, poučavali smo ih gdje, kako, zašto traje prekratko zeleno svjetlo i što trebamo učiniti da evo ne bismo stradavali. Pogotovo smo skrenuli pozornost članovima udruge Roma koji vole nekako onako šetati po cesti, ići u grupi, ne držati se pravila jedan iza drugoga i zapravo ukazalo im se na koje sve opasnosti mogu oni naići i kako je to kad završe u invalidskim kolicima, kao što mnogi naši članovi upravo stradali na pješačkim prelazima. I evo i zadnje pitanje naše, koje rezultate očekujemo od ovog svega? Očekujemo povećanje informiranosti direktnih korisnika o prometnoj kulturi i sigurnim načinima prelaska obilježenih pješačkih prijelaza za 195 direktnih korisnika, 45 osoba s invaliditetom, 60 djece predškolskog uzrasta, 55 učenika osnovnoškolskog uzrasta i 35 pripadnika romske nacionalne manjine i kao što smo spomenuli brojku od otprilike 5000 indirektnih korisnika, odnosno građana naše županije. Evo i ova emisija i sigurno će doći do nekih većeg broja indirektnih korisnika, pa smo već jedan dio i zadovoljili. Evo, bilo je to sve u ovoj sadašnjoj emisiji. O ovim aktivnostima ovog projekta govorit ćemo i u narednom razdoblju, a do tada do slušanja za 14 dana. Eto, poštovani slušatelji, bila ovo još jedna emisija Bolje sutra koju za vas uredila i vodila Marija Mraz, tehnički realizirao Zvonimir Kučinić. Ostanite dalje uz nas uz 941. Bolje sutra, emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Ovaj program sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnost elektroničkih medija.